Hrvati u Bosni i Hercegovini ne odustaju od Evrope. Koliko god se neko od vas pitao, da li eurozastupnici išta rade, da li vrijedi njihova plaća, ja vam kažem, njih bi ih plaćali. Samo da nastave, da rade i dalje isto kao što su radili. Zašto ja dalje dajem potporu ovoj listi? U proteklih 10 mjeseci moji kolege sa liste koji su ostvarili fantastičnu pobjedu, znači mi smo ostvarili jednu fantastičnu pobjedu, su opravdali očekivanja. U 12. mjesecu kad sam bila, mene je oduševilo kako puno ideja i projekata imate, ali nažalost natječaja nema. Zašto nema natječaja? Zato što ih treba raspisati vlada. Svi o njima pričaju, ali nitko ih nije vidio. Koji ti su? Jer u biti stvarno te fondove, ako ih je vlada tako puno dobila, a kako to da se ovi vaši projekti onda ne realiziraju? Da se u Hrvatskoj trenutno ulaže 10 milijardi kuna, koliko treba da bi se ovih 5,5-6 iskoristilo, mi bi rasli 2%. A šta se u Hrvatskoj događa? Mi padamo 0,6% u 2014. godini zato što imamo vladu koja ne zna iskoristiti čak i ono što je pruženo na dlanu. Zato zajedno 25.5. oslobodimo Hrvatsku od neznanja i nerada i pobijedimo. Živjeli! Europski parlament je Hrvatski parlament. Mislim da je najbolje da ga percipiramo kao svojevrsni drugi dom Hrvatskog sabora. Želimo da Hrvatsku zastupaju oni koji poznaju Europu, oni koji su ispregovarali članstvo u Europskoj uniji, oni koji bi iskoristili fondove, oni koji nas ne bi osramotili sa Lex Perković, oni koji bi znali napraviti rebalans proračuna iz prve, a što najvažnije, oni koji bi znali potaknuti rast, zapošljavanje, dati šansu mladima, iskoristiti mobilnost i učiniti nas upravo onakvom zemljom za kako smo se zalagali zadnjih 20 godina. Hrvatska je ušla u Evropsku uniju pod zaštitom je NATO-a i nama je drago i sad smo mi mirni. Ali u Bosni i Hercegovini u zadnjih 20 godina Hrvati i dalje biju svoju bitku. Ova lista je jedina lista koja je prepoznala da Hrvati iz Bosne i Hercegovine trebaju da imaju svoj glas, da se njihovo pitanje treba artikulirati u Briselu i da se treba boriti da konačno se naše jednakopravnost riješi. Pozdrav liko, velebita diko. Iskustvom i svojim radom dolaze u Europski parlament ministri financija, premijeri, svjedoče o svojim iskustvima i kažu: ako imate pametnu vladu koja ima jasno postavljene ciljeve i definirane aktivnosti kako postići te ciljeve, rast i razvoj se postiže u roku godine i po do 2 dana. HDZ i naša europska obitelj Pučke stranke je ona koja je osmislila ovo u čemu smo mi danas članica. I to moramo gajiti i toga moramo biti svjesni. I zato vas pozivam, 25. svibnja mi ćemo ovdje u Ličko-senjskoj županiji ostvariti uvjerljivu pobjedu, to znam.
Učinimo to radi najvećeg broja glasova za nas, najvećeg broja mandata za HDZ i da omogućimo i našem kandidatu za šefa Europske komisije Jean-Claude Junckeru da bude novi predsjednik Europske komisije. Hvala vam na ovom dolasku u nedjelju navečer. Vrijeme je za promjenu, vrijeme je za pobjedu. Živjeli!